Ovo nisu mjere koje idu za stvaranjem nekakvog funkcionalnog ustroja lokalne uprave i samouprave. Ovo su mjere koje jednostavno služe tome da ljudi ne putuju, ne izlaze iz kuća ukoliko to stvarno nije nužno. Kad bi se svi toga držali, onda vjerujte, bilo bi nam puno lakše. Mi pokušavamo cijelo vrijeme balansirati između onoga što znači život u smislu ekonomije, u smislu nužnih poslova koji se moraju obaviti i onoga što nam je glavna zadaća i cilj u ovom trenutku, a i inače, a to je zaštita zdravlja ljudi. To je jednostavno ideja i misija sa kojom smo krenuli, ali od prvog dana vodeći računa o tome da neke nužne funkcije društva budu operativne i da ih, ovisno o epidemiološkoj situaciji, možemo i ublažavati, jer, ponavljam, cijela filozofija zadržavanja ovog virusa je što manje kontakata, što veća fizička udaljenost između osoba. To se u različitim zemljama postiže na različite načine. Mi od prvog dana balansiramo i mislim da je to, barem se do sad pokazalo, kao jedan dobar način, jer nismo pribjegavali niti razmišljamo o nikakvim policijskim satovima ili drugim mjerama koje su stvarno represivne, a to ponajviše možemo zahvaliti činjenici da većina naših ljudi, većina građana Republike Hrvatske zapravo je dobro informirana o opasnostima koje nosi ova zaraza, da smo mi tu komunikacijski uspjeli poruku prenijeti velikoj većini naših ljudi i jednostavno ići prema tome da se ta krivulja zaraze u jednom trenutku izravna i počne spuštati, onda će nam biti jednostavnije, ali ni onda se ne smijemo opustiti. A naš poznati epidemiolog svjetski je kazao da države mogu napraviti tri greške ili tri ljudske greške koje dovode do eksponencijalnog širenja epidemije koronavirusom. Prva je da epidemiolozi podcijene ovu zarazu, što se nama nije dogodilo. Drugo, da vlast i državna tijela ne slušaju epidemiologe, što se nama također nije dogodilo. I treće, da građani to prihvate, a to pokušavamo kroz ovu i ovako otvorenu i čestu komunikaciju sa njima. I tu zapravo na toj trećoj točki, o njoj će najviše ovisiti kojom brzinom ćemo mi doći u situaciju da ćemo moći ublažavati sve ove mjere.